Želite promijeniti srednju školu, ali ne znate odakle krenuti? Tu smo da vam objasnimo proces. Za početak morate znati da je to uređeno Zakonom o odgoju i obrazovanju. Taj zakon propisuje da upisani srednjoškolski program ili školu možete promijeniti najkasnije do početka drugog polugodišta. Iznimka je jedino situacija preseljenja iz jednog mjesta u drugo. U tom slučaju škola koja u tom drugom mjestu ostvaruje isti program dužna je upisati učenika i u drugom polugodištu. Na primjer, ako selite iz Osijeka u Zagreb, a u Osijeku pohađate smjer ekonomist, onda taj smjer bez prepreke možete upisati u nekoj zagrebačkoj školi. Za to je potrebno podnijeti zahtjev školi u koju se prebacujete. I u ostalim slučajevima, kada imate druge razloge za zamjenu škole ili programa, podnosite zahtjev školi koju želite upisati, odnosno nastavničkom vijeću. Nastavničko vijeće odlučit će hoće li vam taj zahtjev biti prihvaćen ili odbijen. Kod razmatranja zahtjeva, nastavnici moraju voditi računa da vaš prelazak ne utječe na kvalitetu obrazovnog procesa. Naprimjer, mogu ga odbiti ako bi vašim dolaskom broj učenika u razredu bio prevelik. Oni koji se odluče na promjenu srednje moraju imati na umu da nova škola od njih može tražiti polaganje razlikovnih, odnosno dopunskih ispita. Sadržaj tih ispita, način i rokove njihova polaganja također određuje nastavničko vijeće. Onima koji idu u prvi srednje, škola može omogućiti promjenu programa u istoj ili drugoj školi, odnosno upis u drugu školu ako učenik ima jednak ili veći broj bodova na upisima od zadnjeg na upisnoj listi. Iznimno od ovoga, učenici prvog razreda mogu se upisati i s manjim brojem bodova ako nakon provedenog upisnog postupka škola nije popunila sva mjesta. Za kraj, važno je naglasiti kako u slučaju prekida obrazovanja škola učenika može upisati tek ako od kraja godine u kojoj je prekinuo obrazovanje do početka godine u kojoj ga nastavlja nije proteklo više od 2 školske godine. Zadnju riječ u ovom slučaju ima nastavničko vijeće.